100 godina skoro hrvamo. Dakle, vraćamo jednu tradiciju, vraćamo hrvanje na svoje izvorne početke, iako smo najstariji sport na svijetu. Mislim da smo na dobrom putu, a i danas ćemo vidjeti sigurno dobre i zanimljive borbe u jednom sportu koji je vrlo razumljiv za gledatelje, vrlo brz i atraktivan. Nalazimo se u Zlatom Holiday Resortu na drugom prvenstvu Hrvatske u hrvanju na pijesku. Imamo odaziv od 21 kluba iz Republike Hrvatske sa 109 natjecatelja i natjecateljica, što je velika stvar. Znači, ovaj sport je rastući, sjećamo se znači da je hrvanje na pijesku i nekad u antičko vrijeme da se hrvalo na pijesku, pa je onda bio onaj niz godina, dugi period kad se hrvalo na strunjači i sad je opet Svjetska hrvačka federacija prepoznala kvalitetu i mogućnost hrvanja na pijesku, znači vraćamo se praktički korijenima uz jedan atraktivniji štik hrvanja. Hrvanjem se bavim već od prvog razreda osnovne škole. To je bila neka ljubav na prvi pogled, dali su rezultati godinama i evo dan danas sam zaljubljena u taj sport. Prošle godine sam bila druga na Europskom prvenstvu do 15 godina, nakon toga na Svjetskom prvenstvu u Grčkoj osvojila sam 4. mjesto od nas 24 natjecateljice i s tim sam osigurala kvotu za nastup na olimpijskim igrama u Dakaru ove godine. Ovo je jedan u nizu sportskih i turističkih i promotivnih događaja koje Zadarska županija kontinuirano podržava. A ovaj događaj evo danas se odvija u okviru programa obilježavanja Dana Zadarske županije. Čestitam na vrlo uspješnoj organizaciji drugog pojedinačnog prvenstva Hrvatske u hrvanju na pijesku. Vlado, čestitam ti na ovoj organizaciji, ali jednako tako ti čestitam i na svim rezultatima koje u posljednje vrijeme ostvaruješ sa svojim sportašima na razini Hrvatske, europskoj razini. Jako dobro organiziran turnir, dobro vrijeme i mislim da je prava atmosfera da će uživati u borbama. Da smo se malo više povezali i mislim da ćemo puno toga još napraviti. Borbe su bile jako dobre. Su utisci stvarno fenomenalni, organizacija je na jednom visokom nivou i zaista ovo je primjer kako treba organizovati jedno državno prvenstvo u rvanju na pesku. Organizacija više nego dobra, vrijeme nas je poslužilo i imamo priliku vidjeti veliki broj zanimljivih hrvačkih borbi u hrvanju na pijesku. Dojmovi što se tiče svega prekrasno, naravno uvijek je uz more najljepše. Pijesak, malo zeznuta pravila, zato što nam je novo i nepoznato, ali uvijek je tako. Što se tiče svega, organizacija super, borbe su išle lijepo, lagodno i u principu lijepo je vrijeme, bar nas je vrijeme poslužilo. I što se tiče rezultata, evo moj klub ima 3 zlata i 2 srebra. Ekstra dojmovi, ovo je perfektno. Jučer smo ekipni prvaci Hrvatske U17, danas ekipni prvaci U15 Hrvatske. Imamo 3 prvaka Hrvatske.